Čovjek je reka, Oliver, čuvaj se jer ako nam... Oliver je evo i nakon ovih riječi na komemoraciji njegovih prijatelja, umjetnika, glazbenika, suradnika, zaista jedinstven, najveći u zadnjih 50 godina obilježio u identitetskom smislu, u kulturnom smislu, u glazbenom smislu, tkivo našeg društva. Ispunio nam je vjerojatno svima najljepše trenutke, uspomene od kad smo bili mali pa do ovih zadnjih njegovih uspješnih albuma, svojevrsnu transformaciju koju je doživio početkom 90-ih, kada još više otvorio, ja mislim, broj svojih poklonika, je zaista maestralan. Bili smo sretni što smo bili njegovi suvremenici.